Organiziranjem kvizova iz područja poznavanja književnosti već treću godinu zaredom osnovna škola Slava Raška iz Ozlja obilježava mjesec hrvatske knjige. Ovogodišnja priredba posvećena je Ogulinskom Andersenu, Ivani Brlić-Mažuranić, čije priče iz davnina ove godine slave 100. obljetnicu. Pa bi se samo malo vratila u 2014. kada je bila prvo obilježavanje na način, zvao se kviz Bajkoteka, kada su učenici mogli pročitati bajke koje nisu inače u lektornom popisu naslova i u tim bajkama se osvrnuti na ljubavnu tematiku. Nakon toga je slijedio kviz, njihovo procjenjivanje i pobjednici su dobili nagrade. 2015. smo se odlučili za naziv kviza Znanje je svjetlost, kada su učenici morali istražiti, znači drugi vid nastave istraživačke, istražiti život i rad poznatih svjetskih znanstvenika, o tome napraviti prezentaciju, nakon toga to prezentirati i opet je slijedio kviz i natjecanje učenika u onome što su upamtili na tom predstavljanju. Ove školske godine, budući je 100. obljetnica priča iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić, smo se odlučili na sljedeći način, da će priča iz davnine biti osnovna i krovna tema i lik i djelo Ivane Brlić-Mažuranić. Cilj projekta je poticati čitanje i razumijevanje pročitane riječi. Zadatak je bio učenicima, a i učiteljima, mentorima, da pristupe dijelu iz različitih aspekata. Znači, jedni su proučavali baš književnicu, njezinu biografiju, drugi su istraživali od najprvih izdanja koje je književnica znači izdala, neki su u kontekstu medija, pomoću stripa, čak i animiranog filma, pomoću tiskanih medija, plakata htjeli prikazati priče iz davnine. Također su djeca isto i pisala pisma, pjesmice, dramski nastup, evo na taj način. I sve ukupno oko jedno mjesec dana su se stvarno kolege pripremile i ja se svojim kolegama od srca zahvaljujem, to je doista veliki, veliki trud. Budući da je Ivana Brlić-Mažuranić rođena Ogulinka, u organizaciju su se uključili i gosti iz istoimene Ogulinske škole. Mi smo vam došli predstaviti šah iz davnina koje smo napravili u učeničkoj zadruzi Regoč. Odlučili smo napraviti šah tako što je jedna učenica, nastavnice su odlučile pitati učenike što žele da napravimo. Jedna učenica je predložila šah. Tako da smo napravili šah s Ivaninim likovima. Hoćeš nam malo pokazati koji su to likovi? Može. Kraljica je Ivana Brlić-Mažuranić. Kralj je Regoč, veliki i strašni div. Lovac je ribar Palunko, lovac na ribe. Skakač su Kosinka i Konj. A top je Legengrad, mjesto radnje iz priče Regoč. A pijuni? Pijuni su mali domaći. Osnovci ovako na zabavan način uče o hrvatskoj književnoj baštini, a priče o domaćima, Regoču, Kosjenki, Potjehu i ostalim junacima slavne dječje spisateljice pokazuju da itekako odoljevaju zubu vremena, te da su jednako lijepe i poučne čak i danas, punih 100 godina nakon što su prvi puta ugledale svjetlo dana.